Razgovaramo s Riječankom Korinom, ovdje smo na Korzu, predstavljena su danas nova vozila autotroleja, kako vam se čine? Pa izgledaju lijepi i novi, vidjet ćemo. Koristite javni gradski prijevoz? Da, svakodnevno. Koliko ste zadovoljni s njime? Povisno o kojem busu, koji dođe i kada dođe, ali uglavnom da, mislim. Imam izbor, ali ne želim autom dolaziti u grad zbog parkinga. Nama je glasnogovornica autotroleja Kristina Prić koja će nam reći što smo ovdje danas dobili novoga. Evo, kao što i vidite i sami, riječ je od 9 novih autobusa, od ukupno 22, čiji nas dolazak očekuje tijekom, znači do konca ovog i tijekom idućeg mjeseca. To je zaista velika stvar za autotrole i znači to će biti ukupno 22 nova autobusa i još bolja stvar je što su sredstva osigurana putem EU fondova, odnosno putem projekta No Regret, gdje je osigurano čak 98% bespovratnih sredstava, znači 38 milijuna kuna smo osigurali upravo preko ovog kohezijskog fonda. Tako da, kao što sam rekla, znači velika stvar za autotrolej, pomlađujemo vozni park i podižemo stupanj usluge na jedan zaista viši nivo. Ovih samih 9 vozila neće značajno promijeniti sliku voznog parka komunalnog društva Autotrolej, no treba naglasiti kako nas tijekom iduće godine očekuje dolazak još 32 nova autobusa. Ukupno će biti riječ o 54 nova vozila, što znači da će prosječna starost voznog parka u tom trenutku se spustiti na samo 6 godina, što je zaista zavidna brojka i što zaista znači da imamo relativno mlad vozni park i to na razini Europe. Nadamo se da je i ovo jedan dokaz da zaista radimo, da mislimo na korisnike i da ćemo autotrolej u budućim prilozima spominjati u nešto ljepšem svjetlu. Evo razgovaramo s vozačem autotroleja, Marijan Čačić. Vozila su tehnički dotjerana za gradski i prigradski promet sa svim karakteristikama koje su za te uvjete, za zimske, ljetne uvjete, tako da nema zamjerki za autobuse. Predstavljeni su novi autobusi danas, hoćete li ih čuvati kad se budete vozili u njima? Kad su ovako lijepi, normalno, lijepi su, udobni su. Koristite autobuse, autobusni prijevoz na putu u školu? Da, svaki dan za školu, za... Kakav je osjećaj u ponedjeljak počinje škola? Predivno. A brzo je prošlo ljeto.